Pa evo, dozvolite da počnemo. Razlog današnjeg sazivanja sjednice je činjenica da je tjedan dana prošlo od rasprave u Hrvatskom saboru o odluci o slanju ili sudjelovanju Hrvatske u obuci ukrajinskih vojnika. U tih tjedan dana, unatoč našim očekivanjima, pa i nekim aktivnostima koje smo poduzeli, nije se ništa dogodilo. I mi smatramo, s obzirom na atmosferu koja je stvorena, na brojne upite, pa ja bih rekao i podjele koje se događaju, da je jako važno upozoriti da još imamo tjedan dana do izglasavanja jedne odluke koja ima nesumnjivo veliku važnost i veću nego što bi imala da su se stvari odvijale onako kako je to bilo moguće i kako je to bilo vjerojatno i poželjno. Prvo što bi on želio kao predsjednik stranke Socijaldemokrati reći, još jednom podsjetiti da naša stranka počiva na nekoliko temeljnih vrijednosti. Prva od tih vrijednosti je vrijednost slobode, vrijednost solidarnosti, vrijednost pravde. Je ono na čemu temeljimo našu politiku, a dosljednost smatramo prvorazrednim imperativom za vjerodostojnu politiku. Za nas ne vrijede pravila da su ta načela nešto što da kućnu upotrebu, ali kad se iziđe iz kuće da onda mogu vrijediti neka druga pravila. Dakle, još jednom ću reći da socijaldemokrati nedvosmisleno i snažno podržavaju borbu ukrajinskog naroda za suverenitet, za slobodu, da se u cijelosti bez ikakvih ograda pridružujemo svakoj podršci ukrajinskom narodu, bila ona politička, humanitarna, pa i vojna, kao što smo to već iskazali svi zajedno u Hrvatskom saboru i kao što smo to opetovano činili u svim prilikama kada smo govorili o Ukrajini, borbi Ukrajinaca za njihovu samostalnost. Želim snažno naglasiti da mi smatramo da se o tome u Hrvatskom saboru i treba razgovarati, mi mislimo da se o tome i treba glasati, mi mislimo da i Hrvatski sabor ima odgovornost, mi mislimo da svako kalkuliranje oko ovakvih pitanja naprosto nije dopustivo i mi ne kalkuliramo i nas nije briga tko će nas, glasamo li ovako ili onako, proglasiti korisnim budalama, žetončićima ili na bilo koji način pokušati stigmatizirati ili sotonizirati kao što su to najavili oni koji iz ove krize koja je umjetno stvorena žele izvući politički profit, političku zaradu. Mi od odgovornosti ne bježimo, ali tražimo da odgovornost da preuzmu i oni i svi drugi koji su se trebali očitovati kada je riječ o prihvaćanju ove odluke. To znači i predsjednik Republike, to znači predsjednik Vlade, ali ja ne bih amnestirao ni Ustavni sud koji je odbio na bilo koji način se očitovati na upit naše predsjednice kluba. Mi smo vam sada podijelili što smo dobili kao odgovor na taj naš upit. Nečinjenje u ovom slučaju predsjednika Republike i predsjednika Vlade nije samo čin izbjegavanja odgovornosti. To je u velikoj mjeri odgovornost za negativne posljedice koje će ova zemlja imati zbog njihovog prebacivanja ili njihovog isključivanja iz preuzimanja odgovornosti za ono što im je Ustavom propisano. Oni će biti odgovorni za štetu koja je već počinjena u ovoj zemlji, bez obzira kako i na koji način završilo glasovanje u Hrvatskom saboru u ovoj temi. Želim jasno poručiti da glasanje u Hrvatskom saboru, bez obzira kako ono završilo, neće biti nikakvo razotkrivanje, što bi rekao predsjednik Vlade Plenković, tko je tko u Hrvatskom saboru. Ne, to će biti razotkrivanje tko sjedi
na Pantovčaku, a tko sjedi u Banskim dvorima. To je razotkrivanje ljudi koji nisu bili spremni i nisu sposobni preuzeti odgovornost za ono što im Ustav nalaže. Mi kao saborski zastupnici, izabrani predstavnici građana ove zemlje, imamo ne samo pravo, nego i dužnost na to upozoriti. Imamo nekoliko inicijativa, ponudili smo jedno rješenje da predsjednik vlade zatomi taštinu i da upitnost ustavnosti odluke koja je poslana u Sabor još jednom potvrdi na način kao što je to Ustavom predviđeno. On to nije učinio. Tražili smo mišljenje Ustavnog suda. Ustavni sud je to odbio. I sada idemo sa još jednom inicijativom.